Bio je to jutro kao i svako drugo. Prodavači su otvarali svoje štandove. Djeca su skakutala preko kamenih ulica. Kafići u Sarajevu tiho su brujali, neometani toplim lipanjskim suncem. Ništa u zraku nije nagovještavalo oluju koja se spremala. Oluju koja će odnijeti milijune života i razoriti carstva. A onda, u jednom bljesku, začuo se pucanj i povijest se zauvijek promijenila. Ovo nije samo priča o atentatu. Ovo je priča o tome kako je smrt jednog čovjeka postala iskra koja je zapalila najrazorniji rat koji je svijet ikada vidio. Ali evo preokreta, što ako se tog dana sve odvilo drukčije? Što da su meci promašili? Ili da čovjek s prstom na obaraču uopće nije bio tamo? Jer iza tog trenutka, iza tog okidača, krila se mreža podzemnih pokreta, propalih zavjera i lanac slučajnosti toliko bizaran da ni sami urotnici nisu vjerovali da će uspjeti. Lipnja 1914. Nadvojvoda Franz Ferdinand, prijestolonasjednik Austro-Ugarske, stigao je u Sarajevo sa suprugom Sofijom. Njihov posjet već je bio provokacija. Bosnu i Hercegovinu Austro-Ugarska je anektirala samo 6 godina ranije, razbjesnivši srpske nacionaliste koji su taj teritorij smatrali dijelom veće slavenske domovine. A za te nacionaliste, prisutnost nadvojvode nije bila samo politička, bila je osobna. Simbol ugnjetavanja, arogancije i imperijalne moći. Grupa zadužena za napad nije bila vojna jedinica, već skupina mladih ljudi jedva izašlih iz adolescencije. Nazivali su se Crna ruka, tajno srpsko društvo prožeto dubokom mržnjom prema Austro-Ugarskoj. Čovjek kojem je povjerena egzekucija. Gavrilo Princip, 19 godina, boležljiv, slab, bez vojne obuke. Pjesnik, sanjar. I netko koga nitko ne bi posumnjao. A tu počinje čudno. Izvorni plan bio je katastrofa. Dok se nadvojvodina Povorka kretala uskim ulicama Sarajeva, prvi atentator je zablokirao. Drugi je bacio bombu, ali se ona odbila od sklopljeni krov automobila i eksplodirala ispod vozila iza njih, ranivši 20-ak ljudi, ali poštedjevši nadvojvodu. Povorka je u panici pojurila dalje. Atentatori su se razbježali. A Gavrilo Princip? Odustao je. Otišao je poražen i ponižen. Zastao je pokraj male trgovine, naručio sendvič i razmišljao što dalje. I tada je sudbina intervenirala. Vozač nadvojvode, greškom, skrenuo je u pogrešnu ulicu, upravo onu gdje je Princip stajao. Auto se zaustavio. Pokušao se vratiti unatrag, sporo. Nitko se nije pomaknuo. Nema straže. Nema bijega. Princip je zakoračio naprijed. 2 metka. Jedan je probio nadvojvodin vrat. Drugi je pogodio Sofiju u trbuh. U roku od nekoliko minuta, oboje su bili mrtvi. Koja su to šanse? Čovjek koji je podbacio. Čovjek koji je trebao otići kući u sramoti. Uspio je slučajno, srećom, ili nečim mnogo mračnijim. I svijet je eksplodirao. Austro-Ugarska je okrivila Srbiju i zahtijevala pravdu. Srbija, podupirana Rusijom, odbila je. Diplomati su paničarili, savezi su se posložili kao domino kockice, Njemačka uz Austriju, Rusija uz Srbiju, Francuska uz Rusiju, Britanija uz Francusku. U roku od mjesec dana, čitav kontinent bio je u ratu. Ali evo što većina ljudi ne zna. Rat nije bio neizbježan. Atentat nije isplanirala država. Srpsko vodstvo bilo je podijeljeno. Neki su podržavali Crnu ruku, drugi su je se bojali. Austro-Ugarska nije imala dokaza o umiješanosti države, ali je iskoristila smrt kao izgovor da zatre srpski otpor. A Njemačka? Ohrabrila je Austriju da djeluje, obećavši podršku, ali nije očekivala da će sukob izmaći kontroli i prerasti u globalnu katastrofu. Bila je to tragedija rođena ne iz strategije, već iz paranoje, ponosa i političkog teatra. A Gavrilo Princip nije pobjegao. Uhvaćen je na licu mjesta, premlaćen i uhićen. Tijekom ispitivanja priznao je, ne s ponosom, već s kajanjem. Nije očekivao rat. Nije htio da Sofija umre. Mislio je da se bori za slobodu, ne da pokreće požar koji će progutati Europu. Bio je premlad za smrtnu kaznu,
Osuđen je na 20 godina zatvora. Umro je 4 godine kasnije od tuberkuloze, okovan u hladnoj ćeliji, s amputiranom rukom, težak jedva 40 kg. Nema medalja, nema slave, samo zaboravljeno ime sve dok ga svijet ponovno nije upamtio. Ali što da je promašio? Što da nadvojvodin automobil nikada nije skrenuo u tu ulicu? Što da je trgovina sendvičima bila zatvorena? Povjesničari raspravljaju bi li rat ipak izbio. Tenzije su se gomilale. Carstva su pucala. Nacionalizam je rastao. Ali mnogi vjeruju da bi rat bio odgođen, možda čak i izbjegnut. Taj jedan trenutak u Sarajevu prevrnuo je vagu. Dao je jastrebovima izgovor koji su tražili. Jer nije se radilo samo o smrti jednog čovjeka. Radilo se o percepciji. Austro-Ugarska je ubojstvo vidjela kao prijetnju vlastitom opstanku. Ako pokažu slabost, uslijedit će pobune. Srbija je optužbu shvatila kao prijetnju izumiranju. Morala je pokazati čvrstoću. Rusija nije mogla dopustiti da padne slavenski saveznik. Njemačka nije mogla dopustiti da Austrija propadne. Francuska nije mogla napustiti Rusiju. Britanija nije mogla dopustiti da Francuska padne. Poput cupčanika u satu, savezi su se pokrenuli. Nitko to više nije mogao zaustaviti, čak ni da je htio. A htjeli su. Bilo je očajničkih telegrama, poziva, tajnih sastanaka. Britanski ministar vanjskih poslova molio je za posredovanje. Njemački kajzar i ruski car razmjenjivali su poruke, nazivajući se Vili i Niki, moleći za smirenje. Ali ponos je nadvladao razum. Mobilizacije su počele. Ultimatumi su izdani. I onda je pala prva granata, ne u Sarajevu, već na poljima Belgije i Francuske. Atentat je postao mit. Posteri su principa prikazivali ili kao heroja ili kao čudovište. Ulice su nosile njegovo ime. Spomenici su rušeni i ponovno građeni, ovisno o tome tko je pisao priču. Ali ono što nitko nije mogao poreći bilo je ovo. Promijenio je svijet. Ne vojskom, ne govorom, već pištoljem iz 2 metka. I to postavlja pitanje. Koliko je mir krhak? Ako jedno pogrešno skretanje može srušiti carstvo, ako tinejdžer bez plana može zapaliti globalni rat, što to govori o svijetu u kojem živimo? Jer ovo nije samo povijest. Ovo je upozorenje. Mir nije zajamčen. Nije prirodan. Nije neizbježan. Gradi se, ciglu po ciglu, odlukom po odlukom, kompromisom po kompromisom. A ponekad je dovoljan samo jedan pukotina u temeljima, jedan trenutak bijesa, jedan čin osvete, da sve sruši. I upravo se to dogodilo tog ljetnog jutra. Kad su Franz Ferdinand i Sofija ušli u automobil, vjerovali su da je najgore prošlo. Smiješili su se, mahali su, vjerovali, kao i mnogi, da će razum prevladati. Da će njihova prisutnost donijeti ozdravljenje. Da su neprijatelji podbacili. Ali povijest se ne pokorava optimizmu. Pokorava se djelovanju. A 28. lipnja 1914. pokorila se kaosu. Vjetar je šaptao kroz uske ulice Sarajeva, noseći miris svježeg kruha i dim iz peći na ugljen. Grad je djelovao mirno, ali pod površinom je titrala napetost. Već mjesecima obavještajni izvještaji upozoravali su na mogući nemir na Balkanu. No svi su propustili ključan detalj. Atentatori su već bili unutar grada. Franz Ferdinand stigao je u Sarajevo u sklopu pomno isplaniranog posjeta. Njegova povorka bila je organizirana s preciznošću. Ruta, objavljena u novinama, trebala je simbolizirati samopouzdanje, čak i prkos. No ta odluka, donesena kako bi se pokazala moć, pokazat će se fatalnom. 7 urotnika, mladi, razočarani i vođeni nacionalističkim bijesom, čekali su uz obalu Appelova keja. Većina je nosila bombe ili pištolje. Neki su bili članovi tajnog društva Crna ruka, dok su drugi djelovali samostalno. Svi su dijelili isti cilj, ubiti nadvojvodu i zapaliti revoluciju. Prvi napadač, Nedeljko Čabrinović, bacio je bombu. Odbila se od sklopljenog krova kabrioleta i eksplodirala ispod sljedećeg automobila. Franz Ferdinand je ostao neozlijeđen.
ali je nekoliko časnika ranjeno. Čabrinović je progutao cijanid i skočio u Miljacku. Otrov ga je samo natjerao na povraćanje, a rijeka je bila plitka. Izvučen je van i uhićen. Nadvojvoda je inzistirao da nastavi posjet. Održao je planirani govor, vidljivo potresen, ali pribran. Nakon toga donio je sudbonosnu odluku. Želio je posjetiti ranjenike u bolnici. No nitko nije obavijestio vozača o promjeni rute. Povorka je skrenula u usku ulicu, ravno pred Gavrila Principa. Princip nije bio gdje je trebao biti. Nakon propale eksplozije, otišao je kupiti sendvič. Sudbina ga je dovela upravo na taj ugao u tom trenutku. Kad je vidio automobil kako se zaustavlja, prišao je, izvukao pištolj i ispalio 2 metka. Jedan je pogodio Franca Ferdinanda u vrat. Drugi je ranio njegovu suprugu Sofiju u trbuh. Umrla je prije nego što je stigla pomoć. Nadvojvodine posljednje riječi bile su upućene njoj. Sofija, nemoj umrijeti. Ostani živa zbog naše djece. Oboje su bili mrtvi za nekoliko minuta. Grad je uronio u kaos. Austro-ugarska vlada bila je šokirana. Princip je uhićen na licu mjesta. Imao je samo 19 godina, premlad za smrtnu kaznu po Habsburškom zakonu. Umro je 4 godine kasnije u zatvoru, od tuberkuloze, vezan u hladnoj ćeliji. Isprva je Beč oklijevao. No kako su dani prolazili, u dvoru su se počeli javljati sve glasniji zahtjevi za osvetom. Srbija je okrivljena. Obavještajni podaci sugerirali su da su visoki srpski časnici podržali zavjeru. Je li to bila istina ili ne, više nije bilo važno. Austro-Ugarska je Srbiji uputila ultimatum, namjerno nemoguć za potpuno prihvaćanje. Srbija je pristala na većinu uvjeta, ali ne na sve. Odgovor, iako odmjeren, bio je odbijen. Dana 28. srpnja 1914. Austro-Ugarska je objavila rat Srbiji. Fitilj je bio upaljen. Diljem Europe, nacije su se počele kretati poput figura na šahovskoj ploči. Rusija, vezana ugovorom sa Srbijom, mobilizirala je vojsku. Njemačka, saveznik Austro-Ugarske, objavila je rat Rusiji. Francuska, saveznik Rusije, bila je uvučena. Njemačka je napala Belgiju kako bi stigla do Francuske, što je natjeralo Britaniju da objavi rat. U samo nekoliko tjedana, svijet je bio u ratu. A sve se to vratilo na onaj jedan ugao u Sarajevu. No ispod naslovnica djelovale su dublje sile. Atentat sam po sebi nije izazvao rat. Bio je okidač, ali barut je bio skupljan godinama. Velike sile su se naoružavale bez prestanka. Kolonijalna suparništva stvarala su duboke zamjerke. Sustav saveza, zamišljen kao sredstvo za očuvanje mira, pretvorio je svaki sukob u lančanu reakciju ratnih objava. Narod je slavio na ulicama dok su vođe objavljivale rat. Vjerovali su da će sve završiti do Božića. Nisu imali pojma. Rovovi, plin, mitraljezi, tenkovi, milijuni mrtvih. Sve zbog 2 metka ispaljena od strane tinejdžera koji nikada nije mogao zamisliti razmjere oluje koju će pokrenuti. No priča nije završila u Sarajevu. Nastavila se kroz sudove, tajne dokumente, diplomatske kanale i pretvorila se u najbrutalniji rat koji je svijet ikad vidio. Pa ipak, istina o tome tko je doista stajao iza atentata ostala je obavijena velom tajne. Neki su vjerovali da je crna ruka djelovala sama. Drugi su ukazivali na odmetnute srpske generale. No u posljednjim desetljećima, deklasificirani dokumenti ukazuju na nešto mračnije, nešto gotovo nezamislivo. Britanska obavještajna služba pratila je crnu ruku mjesecima prije atentata. Nekolicina srpskih doušnika navodno je obavijestila ruske agente o aktivnostima grupe. Postojale su glasine da je ruska vojna obavještajna služba znala za zavjeru i odlučila ništa ne poduzeti. Zašto? Jer bi rat između Austro-Ugarske i Srbije uvukao Rusiju i destabilizirao kontinent, otvarajući prostor za revoluciju. Je li moguće da su brojne sile, u potrazi za vlastitim interesima, dopustile da se atentat dogodi? I ako jest, je li Franz Ferdinand bio žrtvovan na oltaru viših ciljeva? Nakon atentata, pojavio se novi oblik rata.
Ne samo onaj s mecima i bajunetima, već i s propagandom, špijunažom i manipulacijom javnog mnijenja. Slika principa postala je simbol. Za neke, junak. Za druge, terorist. Novine diljem svijeta objavile su njegovu fotografiju. Mršavo tijelo, umorne oči. Nije izgledao kao revolucionar. No njegovo ime bit će zauvijek upisano u povijest kao ono koje je svijet bacilo na koljena. U Beču je sprovod bio sumoran. Car je odbio prisustvovati. Franz Ferdinand nije bio omiljen u elitnim krugovima. Smatrali su ga previše progresivnim, previše naklonjenim Slavenima. Čak i u smrti, politikom se upravljalo. Njegova djeca ostala su siročad. Monarhija je tugovala, javno. No privatno, neki su njegovu smrt smatrali prikladnim rješenjem prijeteće krize nasljeđa. Ipak, unatoč svim glasinama i teorijama, pitanje i dalje ostaje. Je li Gavrilo Princip bio samo usamljeni napadač vođen nacionalizmom? Ili pijun u daleko većoj, mračnijoj igri? Odgovori možda leže zakopani u arhivama davno nestalih carstava. Ili je istina bila preopasna da bi ikada bila otkrivena? Jedno je ipak neosporno. Svijet prije 28. lipnja 1914. zauvijek je nestao. U mjesecima koji su uslijedili, vojske su krenule. Milijuni su umrli. Carstva su se srušila. I počelo je novo, krvavije stoljeće. Sve zato što je povorka skrenula u pogrešnu ulicu. Sve zato što nitko nije zaustavio dječaka s pištoljem. Sve zato što su moćnici, možda, željeli da rat počne. A ostatak čovječanstva nikada nije saznao cijelu priču. Do trenutka kada je konvoj s generalom Aelramijem prešao u plemenski pojas istočne Sirije, oluja je već buktala preko više granica. Obavještajne mreže su cujale, ratne sobe bile su obasjane svjetlima, a tajni agenti su poslani na teren. Svijet još nije znao za atentat, ali u tihim krugovima špijunaže i moći, već je odjekivao kao vrisak u vakuumu. Na tajnoj lokaciji Cije na sjeveru Jordana, direktorica operacija Marta Lee hladno je promatrala presretnute satelitske snimke. Snimak je prikazivao trenutak udara konvoja i ne sirovom improviziranom bombom, niti napadom drona iz zraka i već nečim novim, nečim zastrašujuće preciznim. Dran, da, ali ne iz arsenala poznatih aktera. Ovaj je bio nevidljiv, duh. Udario je kroz oklopni krov Aelramijevog SUV-a s nemogućom preciznošću. Čak ni Rusi nisu koristili ovakvu tehnologiju. Nije naš, prošaptala je, više u nevjerici nego u pokušaju da se utješi. S druge strane svijeta, u obavještajnom krilu Kremlja, general Jevgenij Malahov gledao je isti snimak, ali njegova verzija imala je dodatni kut snimanja, uhvaćen ruskim satelitom u polarnoj orbiti. Nagnuo se naprijed, prsti ustisnutih u napetosti. Potpis drona nije bio kineski. Nije bio američki. Nije bio ni izraelski. Onda čiji? U Teheranu, Vrhovno vijeće za nacionalnu sigurnost održalo je hitnu zatvorenu sjednicu. Aelrami nije bio samo general. Bio je arhitekt nove strategije snaga UC. Ujediniti milicije pod jednom tajnom zapovjednom strukturom, od Hezbolaha u Libanonu do Huti Ćelija u Jemenu. Njegovo ubojstvo nije bio samo udarac, bilo je to obezglavljivanje. I izvedeno je s takvom finoćom, takvom preciznošću, da je psihološki učinak bio jači od bilo koje bombe. Iranska reakcija nije bila zbunjenost. Bila je bijes. Prvi val došao je u roku od nekoliko sati. Izraelski diplomatski izaslanik u Azerbajdžanu iznenada je nestao. Tijelo nikada nije pronađeno, ali automobil je otkriven napušten uz obalu Kaspijskog mora, motor još topao, krv na vozačkom sjedalu, a na armaturnoj ploči ostavljen jedan jedini novčić snaga UC. Zatim, u Libanonu, jedna Mosadova sigurna kuća je utihnula. Tim od 4 agenta, duboko infiltriran više od 2 godine, nestao je bez traga. Njihova posljednja poruka: kompromitirani smo. Izvlačenje nemoguće. Možda ne preživimo noć. Mosed je bio šokiran i odmah pokrenuo hitno povlačenje svih aktivnih agenata iz Damaska. Panika se proširila izraelskom obavještajnom zajednicom. Netko je uzvraćao brzo i sa zastrašujućom preciznošću.
Ali u Tel Avivu, šef Mossadove jedinice Kidon, poznat samo kao Gideon, ostao je hladan. Očekivao je osvetu. Zapravo, planirao ju je. Atentat na Ael Ramija nije bio neovlaštena operacija. Bila je to misija pomno razmotrena, simulirana i konačno odobrena nakon presretnute komunikacije. Šifrirane poruke koja je otkrivala da je Ael Rami na korak od dogovora za isporuku radioaktivnog materijala iz otpadničkog krila u Kazahstanu. Ne za obranu, već za nešto drugo, nešto apokaliptično. No informacije su bile nejasne. Nema imena, nema datuma. Samo šapat da će Ael Rami zapaliti iskru spasenja u gradu grijeha. Neki su to čitali kao metaforu, Gideon kao proročanstvo. Zato je Kidon djelovao. I zato je Gideon znao da imaju samo nekoliko tjedana prije nego što pravi rat započne. U međuvremenu, novinarka u Istanbulu Leyla Mensar primila je anonimni e-mail. Naslov poruke: prva domino kocka je pala. U privitku je bio niz povjerljivih dokumenata, uključujući satelitske snimke atentata na Ael Ramija i presretnute transkripte između visokorangiranih iranskih zapovjednika. Pošiljatelj se potpisao samo kao Veratas. Lejla je godinama lovila priče koje nitko nije htio objaviti. A sada je imala priču koja je mogla zapaliti svjetski kaos. No dok je curila u slike, nešto ju je uzdrmalo. Toplinski potpis drona. Poklapao se s onim korištenim u davno klasificiranoj operaciji u Mjanmaru, izraelskoj operaciji koja nikada nije službeno priznata. Zašto bi izraelski dron bio korišten za ubojstvo generala čija bi smrt mogla pokrenuti regionalni rat? Osim ako netko nije želio rat. Rezervirala je let za London, nadajući se susretu s kontaktom zviždačem. No nikada nije stigla. Njenu hotelsku sobu u Istanbulu te noći su provalili. Nestala je bez traga. Turske vlasti su okrivile strane agente. Istraga nikada nije pokrenuta. 3 dana kasnije, u Washingtonu DC, sazvan je hitan sastanak u Bijeloj kući. Ne u sobi za krizne situacije, već u manjoj, starijoj prostoriji. Prisutno je bilo samo 6 osoba: direktor CIA, državni tajnik, savjetnik za nacionalnu sigurnost, umirovljeni kriptograf NSA i čovjek bez titule koji je odgovarao izravno ovalnom uredu. Izrečena je samo jedna rečenica, nigdje zabilježena, ali zauvijek upamćena. Izrael je možda upravo započeo rat koji ne možemo završiti. Jer iza zatvorenih vrata, istina je počela izlaziti na površinu. Operacija koja je ubila Ael Ramija nije bila isključivo izraelska. Bila je to zajednička akcija sastavljena od frakcija unutar obavještajnih službi više nacija, uključujući odmetnute elemente CIA i Mi-6, a meta je bila preopasna. Oružje preblizu realizacije, a birokracija prespora. Ali time što su odobrili udar, zapalili su fitilj. I sada je sat počeo otkucavati. Snimka je bila zrnasta, uhvaćena sigurnosnom kamerom jednog lokalnog trgovca na užurbanom tržnici. No ono što je prikazivala bilo je jezivo. Mejta, nesvjesna svega, kretala se smireno ulicom okružena živopisnim kaosom svakodnevnog života. Majka koja se cjenkala za voće. Dječak koji je trčao za nogometnom loptom. I samo 6 metara dalje, muškarac s plastičnom vrećicom i neutralnim izrazom lica. U vrećici, oružje koje nije izgledalo kao oružje. Kompaktno, sakriveno, smrtonosno. Ubojica nije trepnuo. Čekao je savršen trenutak, stapajući se s gomilom. Tada je, kirurškom preciznošću, udario. Hitac je bio nečujan, učinak trenutak. Panika je eruptirala dok je meta kolabirala i mrtva prije nego što je dotaknula tlo. U roku od sekundi, ubojica je nestao u masi izbrisan istom anonimnošću koja ga je zaklanjala. Ovo nije bilo samo još jedno političko ubojstvo. Bila je to objava namjere. U satima koji su uslijedili, obavještajne agencije su očajnički pokušavale analizirati mjesto zločina. Satelitske snimke, presretnuti pozivi i šapat s ljudskih izvora pričali su složeniju priču nego što je itko mogao zamisliti. Ovo nije bio izoliran incident i bio je to ključni trenutak u tajnom sukobu koji je tinjao godinama. Sukobu koji nitko nije želio javno priznati,
ali koji se više nije mogao ignorirati. Žrtva je bio visoki strateg, čovjek koji nije samo savjetovao moćnike, on je oblikovao nacije. Njegov doseg sezao je daleko izvan domovine, s vezama do praksi milicija, kibernetičkih operacija i mreža financiranja u sjeni koje su se protezale kontinentima. Ukloniti njega nije bilo samo upozorenje. To je bilo uklanjanje ključnog figura s geopolitičke šahovske ploče, koja je već bila u plamenu. Iza zatvorenih vrata održani su hitni sastanci. Karte su bile razmotane. Crvene zone označene. Planovi odmazde nacrtani, zatim zgužvani, pa ponovno nacrtani. Nitko nije želio rat. Ali nitko si nije mogao priuštiti ni slabost. Vakuum moći koji je njegova smrt stvorila širio se poput udarnog vala, destabilizirajući saveze i raspirujući stare rane. A usred svega, jedno je pitanje progonilo sve prostorije. Tko je naredio ubojstvo? Službena verzija, kada je jednom sastavljena, bila je sterilna. Odbjegli akter. Regionalni sukob. Nesretan razvoj događaja. Ali oni koji su znali bolje, vidjeli su potpis u preciznosti. Vidjeli su otisak prsta u posljedicama. Ovo nije bilo nasumično. Bila je to osveta s zastavom poricana, ali neosporna. Jedna je zemlja posebno bila pod povećalom sumnje. Njene obavještajne službe već su dugo bile na glasu zbog operacija u sjeni Bliskog istoka, koristeći taktike koje su bile istovremeno briljantne i brutalne. Lažni putovnice, daljinske detonacije, kriptirane poruke koje nestaju sekunde nakon slanja. I mreža agenata toliko duboko infiltrirana, da je ni prijateljske agencije nisu mogle potpuno razotkriti. No čak i za njih, ova je operacija bila neuobičajeno smjela. Ali ono što svijet nije vidio, mjeseci nadzora koji su prethodili atentatu. Sigurne kuće koje su se mijenjale tjedno. Doušnici iz neki lojalni, drugi prisijeni. Veza koja je živjela u stalnom strahu od otkrivanja. Dran koji je lebdio iznad tržnice, ne da bi udario, nego da bi potvrdio. I trenutak kada su nadređeni, prateći sve uživo, dali konačno odobrenje. Nisu slavili uspjeh. Pripremili su se za posljedice. I došle su brzo. Diljem regije, ambasade su pojačale sigurnost. Milicije su naoružale kontrolne točke. Ograničenja zračnog prostora uvedena su preko noći. Ali najalarmantnije bio je val drugih atentata u znanstvenici niskog profila. Vjerski vođe i politički pomoćnici ubijeni su iznenada i nasilno. Svaka smrt malo pomalo urušavala je već krhku diplomatsku strukturu koja je držala regiju na okupu. No možda je najopasnija reakcija došla iznutra, iz same frakcije žrtve. Borba za vlast koja je izbila bila je žestoka. Nekadašnji saveznici postali su neprijatelji. Obećanja osvete javno su prenošena. Unutarnje čistke su uklonile sumnjive izdajnike. A usred kaosa pojavio se novi vođa radikalniji, agresivniji i daleko nepredvidljiviji. Taj je neželjeni ishod promijenio pravila igre. Novi vođa nije tražio samo osvetu, tražio je spektakl. Vjerovao je u eskalaciju, a ne u suptilnost. Nazvao je prethodnu eru slabom, kukavičkom, previše spremnom na diplomatske zaobilaznice. U roku od tjedana, opskrbne linije su preusmjerene, skladišta oružja aktivirana, a novi napadi planirani. Ali ovaj put nisu tražili poricanje. Željeli su da svijet zna točno tko stoji iza svega. Taj pomak u tonu natjerao je međunarodne sile da reagiraju. Retorika se izoštrila. Dijeljenje obavještajnih podataka se povećalo. Uspavane ćelije tiho su razmontirane u europskim gradovima. Uvedene su nove sankcije. A vojni zapovjednici pripremali su se za scenarije koji su samo nekoliko mjeseci ranije bili nezamislivi. Ipak, usred svega, arhitekti izvornog atentata počeli su sumnjati. Jesu li pogriješili u procjeni? Je li operacija taktički uspjela, ali strateški podbacila? U slabo osvjetljenom bunkeru, na drugom kraju svijeta, operativac koji je dao zeleno svjetlo ponovno je pregledavao snimku. Zaustavio je kadar u trenutku pogotka. Ne zato što je sumnjao u vještinu ubojice, već zato što je preispitivao cijenu.
Pad jednog čovjeka izazvao je urušavanje čitavog poretka. U tom trenutku refleksije pojavila se uznemirujuća istina. Svijet nije reagirao na smrt i već na ono što je ta smrt predstavljala. Nije se radilo samo o žrtvi. Radilo se o poruci i spoznaji da su se pravila promijenila. Rat više nije bio ograničen na bojište. Atentati su postali nove objave rata. Tajne operacije nova diplomacija. A obavještajne službe i tihi lutkari postali su pravi akteri na globalnoj pozornici. U međuvremenu, obični ljudi plaćali su cijenu. U gradovima daleko od žarišta, obitelji su se nosile s nestancima struje uzrokovanima kibernetičkim sabotažama. Letovi su otkazivani zbog napetosti u zračnom prostoru. Tržišta su drhtala od nesigurnosti. A stalni šapat tjeskobe vratio se na naslovnice. Jesmo li na rubu novog rata? Novinari su slagali vremenske crte. Povjerljivi dokumenti procurili su u strane redakcije. Analitičari su nagađali. A nekoliko hrabrih insajdera šaptalo je. Ovo nije bila samo operacija, bila je to iskra. Ali postoji nešto još uznemirujuće. Jer iza svake obavještajne pobjede krije se skriven sloj s druga agenda poznata samo nekolicini. A u ovom slučaju, možda meta nije bila jedini cilj. Možda pravi cilj nije bio atentat, već lančana reakcija koju će izazvati. Ako je tako, uspjeli su brijantno. Saveznici su bili testirani. Neprijatelji su se otkrili. Unutarnje frakcije razotkrile su svoje ambicije. Krajolik se pomaknuo ne mecima i bombama, već podrhtavanjem jednog pažljivo izvedenog udarca. I nitko nije preuzeo odgovornost. Zapravo, ta tišina možda je bila najglasnija izjava od svih. Natrag na tržnici, gdje se sve odigralo, život se polako vraćao svom ritmu. Trgovci su ponovno otvorili štandove. Djeca su se igrala. No jedan štand ostao je trajno zatvoren. Njegov vlasnik nestao. Pretpostavlja se mrtav bio je doušnik. Dao je sve za cilj kojem nije znao ime, u službi ljudi koje nikad neće upoznati. Za njega neće biti podignut spomenik. Niti medalja. Samo tišina. A širom svijeta, u drugoj prijestolnici, još jedan šef obavještajne službe gledao je istu snimku. Njegovi analitičari upravo su potvrdili nešto zapanjujuće. Oružje korišteno u atentatu nosilo je obilježja odmetnute jedinice. One koja nije bila pod službenim zapovjedništvom. One za koju se vjerovalo da je raspuštena prije nekoliko godina. Implikacije su bile goleme. Je li ova operacija bila naređena? Ili je netko djelovao izvan protokola? To pitanje mijenja sve. Jer ako atentat nije bio odobren, ako je bio čin osobne osvete ili ideologije, onda kaos koji je uslijedio nije bio samo tragičan, bio je izbjegljiv. Ali tada je već bilo prekasno. Ratni stroj se već pokrenuo. Od prašnjavih sokaka Sarajeva do slabo osvjetljenih odaja carskih dvorova, posljedice metka Gavrila Principa počele su se širiti poput plimnog vala koji udara o obalu povijesti. No čak i dok su se pojavile prve pukotine, baš nitko još nije mogao naslutiti koliko će duboko taj jedan čin rasparati tkivo 20. stoljeća. U Beču, car Franjo Josip sjedio je s hrvan tugom. Nije izgubio samo nečaka i prijestolonasjednika z njegovo carstvo, i onako krhki mozaik etničkih podjela, sada je ključalo od bijesa. Habsburgovci ubojstvo nisu vidjeli samo kao teroristički čin, već kao egzistencijalnu prijetnju svojoj vladavini. No, više od tuge, bila je tu i kalkulacija. Prilika. Izgovor. U ratnim sobama austrougarskog vojnog vrha, mišljenja su se sukobljavala. Neki su pozivali na oprez. Drugi, predvođeni načelnikom stožera Konradom van Hatzendorfom, tražili su krv. On je već dugo smatrao Srbiju prijetnjom, silom u usponu koja truje slavensko stanovništvo unutar monarhije. Sada je, tvrdio je, vrijeme da se to uništi. Srpska vlada javno je osudila atentat. No privatno zdrhtala je. Znali su da su pojedini dijelovi njihove obavještajne službe imali veze s Crnom rukom. Možda su se, samo možda, igrali vatrom i sada su gledali kako se požar širi. Ali Srbija više nije bila sama. Na istoku je imala moćnog zaštitnika, Rusko carstvo.
Car Nikola II, promatrajući iz Sankt Peterburga, osjećao je zov panslavizma, dužnosti, ponosa. Slaveni Balkana gledali su u Rusiju kao svog zaštitnika. Može li stajati po strani dok se Austrija sprema za osvetu? A u Berlinu, čovjek s carskim brkom i čudljivom naravi u Kajzar Wilhelm II. Postajao je sve uzbuđeniji. Njegov rođak Niki možda blefira, ali Njemačka će stati uz svog saveznika. Dao je ono što će kasnije biti poznato kao famozni prazan ček, podršku Austriji da djeluje odlučno, čak i ako to znači rat s Rusijom. Stroj se počeo pokretati. Cupčanici su se okretali. Ali većina ljudi u Europi i dalje su išli u kavane. Čitali poeziju. Plesali pod lusterima. Nisu znali. A onda, mjesec dana nakon atentata, Austro-Ugarska je izdala ultimatum Srbiji. Popis zahtjeva toliko strog da je bio gotovo osmišljen da bude odbijen. Srbija je prihvatila većinu, ali ne sve. Nije bilo dovoljno. Srpnja 1914. Austro-Ugarska je objavila rat Srbiji. Ono što je uslijedilo nije bila samo osveta. Bio je to lančani efekt koji više nitko nije mogao zaustaviti. Rusija se mobilizirala u obranu Srbije. Njemačka je objavila rat Rusiji. Zatim je, vezana savezima, uskočila i Francuska. Njemačka je napala Belgiju z neutralnu Belgiju, o što je u rat uvuklo i Britaniju. U samo nekoliko tjedana, gotovo cijela Europa bila je u ratu. A sve je vodilo natrag do te uske Sarajevske ulice. Do mladića s tuberkulozom i pištoljem. Do trenutka kad je povukao okidač. Ali dublja priča je ona koju udžbenici često prešućuju, jest da ništa od ovoga nije bilo neizbježno. Rat nije bio oluja koju je poslala priroda. On je izgrađen ciglu po ciglu i ljudskim odlukama, pogrešnim procjenama i taštinom. Uzmimo, primjerice, Schlieffenov plan, cijela njemačka ratna strategija temeljila se na uvjerenju da mogu brzo poraziti Francusku prolaskom kroz Belgiju. Ali ta je pretpostavka bila pogrešna. Belgija se odupirala. Britanci su odgovorili. A Njemačka se našla u ratu na dva fronta koji nije mogla lako dobiti. Ili pogledajmo kako su lideri podcijenili moć nove tehnologije. Vjerovali su u juriše konjice, a ne u mitraljeze. Poslali su milijune mladih ljudi u rovove, ne shvaćajući kako će ih industrijsko ratovanje progutati. A onda je tu i tisak. Nacionalističke novine raspirivale su plamenove. Veličale rat. Demonizirale neprijatelje. Ulijevale lažnu nadu. Javnost je klicala kad su vojnici odlazili na front. Mislili su da će biti gotovo do Božića. Ali Božić je došao i prošao, a rat je i dalje bjesnio. Do 1916. brojke su bile zastrašujuće. Vrdan, Som, nazivi koji su postali sinonimi za pokolj. Milijuni mrtvih. A atentat koji je sve pokrenuo, gotovo zaboravljen među vojnicima do koljena u blatu, plinu i krvi. Ali posljedice nisu ostale u rovovima. Rat je preoblikovao granice. Uništio carstva. Austro-Ugarsko carstvo? Nestalo. Osmansko carstvo? Nestalo. Rusko carstvo? Srušeno u revoluciji. Njemačko carstvo? Poraženo i poniženo, čime su posijane sjeme još mračnije oluje 2 desetljeća kasnije. A Gavrilo Princip nije doživio ništa od toga. Slomljen bolešću i uvjetima zatvora, umro je 1918. Stek 23 godine. U posljednjim danima, iscrpljen tuberkulozom, jedva je mogao držati žlicu. Je li znao što je pokrenuo? Je li zažalio? Više nije bio simbol slobode ili osvete. Bio je duh zakopan u ratu koji je nadmašio i njegove najradikalnije snove. Povijest ima okrutno osjetilo za ironiju. U Sarajevu danas postoji ploča gdje je Princip stajao. Godinama se uklanjala, obnavljala, ponovno rušila i ovisno o tome tko je bio na vlasti. Neki ga vide kao heroja, drugi kao terorista. No istina je da je on zrcalo odraz mržnje, napetosti i nekontroliranog nacionalizma koji je kipio desetljećima. Prava iskra koja je zapalila Prvi svjetski rat nije bio samo metak. Bio je to splet savezništava, arogancija carstava,
sljepoća vođa i kolektivni neuspjeh da se odstupi od ruba. A evo dijela o kojem se rijetko govori. Atentat na nadvojvodu Franju Ferdinanda nije morao izazvati rat. Mogao je biti riješen diplomatski, istražen, obuzdan. Ali umjesto toga, svaka je nacija u tome vidjela priliku ili prijetnju. Kokali su se i izgubili. Bio je to, na mnogo načina, apokalipsa koju se moglo spriječiti. A cijena? Više od 20 milijuna mrtvih. Cijela generacija izgubljena. Carstva pretvorena u pepeo. I pozornica pripremljena za još razorniji sukob, Drugi svjetski rat. Neki kažu da se povijest ponavlja, drugi da se rimuje. No u ovom slučaju vrištala je. Odjeci Sarajeva čuli su se sve do plaža Normandije, džungli Vijetnama, pustinja Iraka. Svijet u kojem danas živimo, njegove granice, politika, savezništva i oblikovan je tim jednim događajem iz 1914. Dakle, tko je zapravo ispalio prvi metak Prvog svjetskog rata? Je li to bio Gavrilo Princip? Ili svaki vođa koji je ignorirao znakove upozorenja, koji je izabrao ponos umjesto mira, koji je dopustio da jedan metak postane milijun? To je zastrašujuća istina. I ona koju svijet nikada ne smije zaboraviti. Jer povijest ne upozorava. Ona šapuće. A ako ne slušamo, ponavlja se. Završno pitanje. Ako je jedan atentat mogao uništiti stari svijet, koje odluke danas donosimo koje bi mogle zapaliti novi?